Nastavljamo naš jutarnji program sa nesvakidašnjom pričom, potpuno ekskluzivno. Kod nas u studiju su deca koja su po prvi put za Srpski Telegraf dali intervju gde govore potpuno drugačije o sagi, odnosno o slučaju Mike Aleksića. Ta priča od naslovne strane Srpskog Telegrafa u ponedeljak protresla je cijelu Srbiju i stavila jedan veliki znak pitanja na to šta je zapravo istina, čak i u slučaju Mike Aleksića za koje su mnogi od nas već imali svoj stav i svoje mišljenje. Meni je drago što su oni odlučili da budu gosti Vikend jutra na Happy-u i jutarnjeg programa Happy televiziji, da baš ovde, na našoj nacionalnoj televiziji i u našem jutarnjem programu, po prvi put na televiziji otvoreno govore o svom iskustvu iz škole Mike Aleksić i o onome što se našlo na naslovnoj strani Srpskog Telegrafa i što je negde obeležilo nedelju iza nas. A to je Bijela umešan u aferu Mike Aleksića. Dobro jutro, mladi ljudi. Kruna Mitrović, Kruna, dobro jutro. Elena Šarac i Luka Milutinović. Sa nama je naravno uvek naš standardni gost Stevan Đokić, neko ko redovno prati ova dešavanja. Stevan, jesi spreman da čuješ ekskluziju? Jesam, dobro jutro svima. Stevan iz nas nešto i on iz te ekskluzive. Pa možda. Hajde da krenemo, Kruna, od tebe. Kako je došlo uopšte do želje da izađete u javnost i da mom kolegi Borku Kašanskom prosto otvoreno ispričate jednu potpuno drugačiju stranu priče na koje nismo navikli? Nismo to čuli. Niste, upravo ste. Ja sam pre svega da se zahvalim vama na prilici što ste jedini hteli da nas primite i da saslušate ono što mi imamo da kažemo. Ja sam, kada sam saznala za sva ova dešavanja, 16. januara, to je bilo veče. Za sve sam saznala preko Instagrama, verovali ili ne, iako sam u tu grupu išla 12 godina. Moja prva reakcija tada, kao i sada što ću ovo vama reći, jeste da ovo nije moguće i da je ovo laž. Ja sam ponesena tom svojom reakcijom, odmah otišla u stanicu policije Vračar i tamo sam objasnila zbog čega sam došla i oni su me prevezli, rekli su da oni nisu nadležni za slučaj, da nemaju uopšte pojma o čemu se radi i prevezli su me policijskim vozilom u policijsku stanicu u 29. novembar. Ja sam tamo dala svoje lične podatke i kada sam u stvari objasnila da sam ja tu došla da branim Miku, a ne da se prijavim kao oštećena, oni su mi rekli da sam maloletna i da njima takvi svedoci trenutno ne trebaju. Ja sam na to rekla, nije nikakav problem, ja za 7 dana punim 18 godina, možete slobodno da me pozovete, ja sam rada da odgovorim na sva vaša pitanja. Naravno, niko me nikada nije pozvao do današnjeg dana dok ovo vama govorim i ja sam iz svega toga zaključila da ono što mi imamo da kažemo, da to u stvari nikoga ne zanima. Dobro. Sada, ono što je... Sramota je da smo nas troje i grupa dece u čije ime mi govorimo samo zato što su maloletni i zato što i kod njih postoji neki određeni strah da se pojave na nacionalnoj frekvenciji, da govore nešto tako, nešto što nije mišljenje većine. To je u stvari glavni problem. Mi smo ovde izašli, skupili smo, mislim ako mogu da kažem, hrabrost i odgovorili na vaš poziv da dođemo i da nikoga ne napadamo, nikome ne sudimo, samo govorimo ono što mi znamo i ono u što mi iskreno verujemo. Meni je drago što ste vi imali poverenja da dođete ovde kod nas na Happy, da to ispričate. Happy je, ja volim da kažem, slobodarska televizija koja je privatni servis građana Srbije gde ljudi uvek mogu da dođu i da ispričaju stvarno šta jeste suština stvari. Hajde, Elena, da čujem, vratit ćemo se na cijelo to vaše poznanstvo s Mikom Aleksićem, ali hoću prvo ovo jedan opšti deo. Elena, koliko dugo ti ideš već u školu Stvar srca kod Mike Aleksića? Ja sam išla 5 godina u tu školu i preselila sam se u Italiju pa sam tada i prestala, ali sam ja i dalje nastavila da se čujem sa Mikom i sa njegovom ženom. Kako je Mika bio prema tebi? Prema meni je bio, ja nisam imala nikakvu neprijatnost, prema meni je bio skroz u redu i nisam slutila, uopšte nije mi palo na pamet da je tako nešto moguće. Da, da izađe u javnost. Da, da izađe u javnost. Ne da izađe u javnost, da se uopšte dogodi. Da. Nije strašno što je to izašlo u javnost. Da, istina. Da. Strašno je da se grupa devojaka organizovala i da je jednim izlaskom, jednim intervjuom za Blic, da sve ono što je Mika radio prethodnih 40 godina sada pada u vodu. Da. Što su one to radile? Kad vi poznajete njih? Da, ja lično poznajem sve njih. Dobro. Kakve su bile na predavanjima? E, to je sad ono o čemu možda ne mogu da govorim, zato što sa dve nisam išla u grupu. U smislu, nikada nisu održavani časovi na kojima smo mi zajedno provodile vreme, ali dve koje žele da ostanu anonimne, sa njima sam bila na času i direktno mogu da kažem da sve ono što one daju u izjavama za medije nije istina. A šta misliš po tvojom mišljenju? Šta je njihov motiv? Ja to zaista, mislim, ne znam kako da... To zaista ne znam. Njihov, mislim, ja u ovome svemu ne vidim nikakav motiv. Ono što ja iskreno mislim i u što verujem jeste da ovo jeste pokret Me Too koji je u svetu jako popularan i da sve vodi na tom talasu. Ali evo sad čitam u Srpskom Telegrafu šta je izašlo. Luka, ti si koliko dugo išao? 5 godina. 5 godina. I opiši mi neka časova. Pa, znate kako, to je... Časovi su se održavali, znači početak je uvijek bio isti. Znači, išla je molitva naša, išle su brzalice. I tako je počinio čas i onda je sve zavisilo od dana... Kakva molitva? Oče naš. Oče naš, jeste. Dobro. Zašto? Zašto? Pretpostavljam da vas zanima. Zašto, da. Zato što komentarisali kao da je to neki sektaški ritual. Nije. Ne, ovo je ono što su novine navele. Dobro. Nije nikakav sektaški ritual, zaista. Dešava se da smo mi deca koja treba da dolazimo sa solfeđa, sa klavira, sa košarke i škole i tako dalje. I jedini način da se u tu prostoriju uđe onako smiren i da si spreman da saslušaš tih sat i po vremena ili dva ono što Mika tebi ima da kaže, jeste da se pre toga očita jedna molitva kako bi se naš um i telo smirio i kako bi mi mogli da sedimo sa toliko malo godina mirni i spremni da primimo k znanju sve to što taj čovek nama ima da kaže. Jako važna stvar. Mika nikoga od nas nije zvao u taj studio. Postoji audicija koja se održava svakog poslednjeg vikenda septembra, na kojoj se, verovali ili ne, godišnje prijavi 400 dece. Daj Bože da prođe 8 u vrh glave. U svakom trenutku imaš pravo da ustaneš i da napustiš studio. Mika sigurno neće biti taj koji će da te zove da se vratiš, zato što je on rekao, niste vi ti koji trebaju meni, nego sam ja taj koji treba vama. Tako je postavio stvari. Tako je postavio stvari i mi smo to prihvatili. Kome god to nije odgovaralo, mogo je apsolutno da napusti i da kaže doviđenja, prijatno, ništa. Da se vratimo na tebe, Luka. Dakle, počinje Oče naš, brzalice i... Ajmo dalje. Znači, i brzalice idu sve dok se Mika ne uđe u prostoriju gde smo mi. Znači, tu u slučaju da ako je neko glavni u toj grupi, on nas lupam... Ako je Mika u sobi, pošto u celoj toj priči je bilo da smo mi preglasni, da je to je možda prošlo da mi ne čujemo. Stariji su bili koji, ako neko malo glasniji nam kaže ćuti, Mika priča. Znači, to je moralo da bude besprekorna tišina. Objasni mi samo kako izgleda studio vaš. Mi imamo jedna vrata koje smo pripremili u jednu fotografiju. Evo, mogu ja da objasnim studio. Uči ti da objasniš. Kako izgleda studio Mike Aleksić, dakle ta školica? Ovako, ulazi se na vrata i jedan metar ovako i onda ide njegova kancelarija. Dobro. Kad se izađe iz kancelarije, ide se pravo i desno je toalet, da? I pravo je studio. U kome mi boravimo. U kome smo mi, gde se drže časovi. Dobro. Što, kako, mislim, ja ovde, kako je Kruna već rekla, mi nikoga ne napadamo, nego na osnovu nekih činjenica postavljamo pitanja. I u njihovim izjavama ima dosta nelogičnosti. Ajmo redom. Naprimjer, evo, kako je Milena rekla, ona je bila zlostavljena tokom časova u Mikinoj kancelariji. Da naglasim, Mikina kancelarija nema vrata. Čak nema ni zavese. Nema ni zavese. Je li to to što sad vidimo? Jest. To je to. Jest. Tu se uđe u Mikinu kancelariju. Tu se ulazi u Mikinu kancelariju. I tu se jasno vidi da nema vrata i da ih nikad... Jednostavno, kada treba nešto Miki da se kaže, nemamo gde da kucamo, samo sačekamo ispred dok nas on ne vidi. Uvek kad smo imali neki problem, mi smo mogli da odemo kod njega, što kako ona... Ona je rekla da je ona bila zlostavljena tokom časova. Svako od nas tokom časa je mogao da ode u njegovu kancelariju i da to vidi. Što je nemoguće, jer jednostavno ne bi to uradio, pogotovo što preko puta ima zgrada gde ljudi žive, a Mika, ponavljam, nema zavese. I onda jednostavno neko bi, ako se to već godinama dešavalo, kao što ne kažu, svakog utorka, neko bi primetio, neko bi nešto video. Pa neko od vas koji ste bili đaci te njegove škole, pa neko bi slučajno naišao... Neko bi slučajno u tih 8 godina. Mene isto pogađa to što se sad vređaju, mislim što sad njegove metode rada, kako je on radio sa nama, jer te metode postoje već od kad postoji njegova škola. I mislim da... taj snimak dok Anđeli spava, je li tako? Da. Da to postoji već dugo i da su sad svi počeli da vređaju njegove metode. A te metode postoje već dugo. On to ne... Mislim, mogo je neko da reaguje pre. On kad, na primjer, ja te njegove uvrede, ako mogu tako da kažem, nisam doživljavala lično. Jasno. Ne, jer, na primjer, ako sam ja rekla nešto što ne treba da kaže, neka... glupost, i ona mi kaže glupa si. A mi smo svi tim tome skloni da pričamo gluposti. Da pričamo gluposti, pogotovo u tim godinama. Da, izgovorim 5 gluposti svakog jutra. Da, evo dajem primjer, ja sam čitala, mislim, Ostrvo od Meše Selimović. Meša Selimović? Da, Ostrvo. I on je mene pitao šta si pročitala i ja sam njemu rekla Ostrvo i on me pitao, reci mi koji ti je omiljeni lik u knjizi i ja, kako, nisam pročitala, iskreno kažem, nisam pročitala. Ja sam pogledala u knjigu, videla sam Meša Selimović i ja kažem Meša Selimović. On je lik iz knjige. Glupa si, idi umij se. Pa mislim. Evo Luka. Ne, znate kako mi na te njegove... 9 puta si se umivao, pa 9 puta si lupao kod njih. Znate kako? Ne, znate kako? Ja i Mika smo uvek imali na neki način, ne mogu kažem konflikt, ali neko, ja nisam dao na sebe, tako sam bio dete i on meni kaže, na primjer, Luka, ti si majmun. Ja kažem, ako sam ja i ti si. On kaže, ajmo na umivanje. Ali je Mika imao jako specifičan odnos sa svakim detetom. On je znao kako može s kojim detetom. Na primjer, mene je slao svakom času po 9 puta na umivanje. Jer ja to neko nisam gledao lično. Ja odem, umijem se, pogledam se, kažem, o, si lep Luka i vratim se. A neka deca to shvatio stvarno kao, da ne kažemo, neki napad na njih. A što se tiče tog vređanja, što oni kažu vređanje, kako mi gledamo na to? Svi znamo da balkanske majke će kad dobiju dete, o moja sreća, moja beba, buci, buti, ti smo i sladak, lep, sve. A kroz život će mnogo puta da te seku i da te vređaju. I nekako Mika nas je spremio za to. Jer neko, kao što je normalno, majke su slabi na svoju decu. Njihove naše dete najlepše, najbolje, najbrilantnije, sve. I onda Mika dođe i svu tu maštu koju ti je majka stvoriti se seče. I kaže, alo bre dečko, glup si. Jednostavno uvedete u svet, u realnost. Pripremate za život. Da se svet ne vrti oko tebe, nego da jednostavno moraš da budeš svestan na situacije. Da se ne iznenadiš kad u životu dobiješ tako nešto. Kad ti seku korepu, to kao što ti mene sečeš. Isto kao što čula sam isto da roditelji nisu smeli da dolaze u studio, da nisu smeli da prisustvuju časovima. Mislim što se časova tiče, ni u školi nama ne dolaze roditelji da prisustvuju u latinskoj matematici. Ali to je laž da on nije hteo da vidi roditelja. Jednostavno, moja mama, evo dajem primjer, kada je imala problem sa mnom, neki naš lični, došla je, rekla je Miko, izvinite, ja imam problem sa Elenom, sela je, oni su najnormalnije popričali, on je njoj dao savjet i sve je rekao, ali jednostavno on nije volao da njemu dođe roditelj i da roditelj sluša kako je njegovo dete divno, kako lepo peva, kako dobro glumi. Ne, nego jednostavno ako imaš neki problem, on će ti reći i pomoći će ti. I stvarno pomogne. Nije da je to sad... Ali nije htio da mu se roditelji mešaju u posao. Ne. I da se mešaju nemoj ovo, nego da ga ostave da radi ono kako on misli da treba. Tako je, ali u svakom trenutku ukoliko su uočili neki problem kod svog deteta i ukoliko misle da je Mika taj koji može da im pomogne da taj problem reše, njegova vrata su uvek bila otvorena. Evo, njena majka je bila par puta, moja je bila par puta. I kad smo pričale sa njima nakon svega ovoga, one su same rekle, prosto tako žene osjećaju, da su one i dan danas zahvalne na tih par minuta koje je on izdvojio za njih i da im i danas kroz glavu kada opet neki problem mi napravimo, da se one sete toga što je Mika rekao i da nikada nisu pogrešile kada su se vodile njegovim savjetima. Kako god. Interesuje me sestra od Milene Radulović. Nasmela si se, ali vi nju poznajete? Da. Mi svi znamo Mileninu sestru, ali ona nijednom nije pomenuta za svo ovo vreme. Ona je 6 godina ukupno išla u tu grupu. Ako je sve ovo što govore istina, onda ja smatram da ne treba da se izostavljaju i tako neki detalji, kao što je da je Tanja 4 godine nakon navodnog silovanja njene starije sestre nastavila da dolazi u tu grupu, da nikome ništa nije rekla. I sada ja pitam zašto se ona ne pominje i zašto nju neko ne pozove da ona iz svog ugla kaže šta se dešava. I kakva su njena iskustva. To je odlično pitanje. Ako su se već igrale nekog detektiva, Danja ostane u grupi pa da izveštava situaciju, opet pitam zašto je neko ne pozove da kaže šta je za sve te godine ona izvukla iz studija. Zašto je čekano 4 godine? Da. Zašto su izostavili neke druge detalje? Da su i Milena Radulović i Iva Ilinčić nakon navodnih silovanja godinama dolazile na iste te audicije, da su dolazile, pošto je u grupi bilo pravilo da se čas nikada ne otkazuje, to je zaista istina. Ako nije mogla Bilja, ako nije mogao Mika, mogao je Zare, ako nije mogao ni on, evo, upravo su uskakale Milena sa još 2 koleginice sa fakulteta. Da drže časove malima. To je činjenica koju sam ja čuo. A vi sad samo zamislite, kako je tim malima, kada je Biljana saopštila da se grupa zatvara, da su u novinama vidjeli da je Mika iza rešetaka, njima ništa nije jasno. Pogotovo što im je Milena držala časove. Da. Čekajte, ja to nisam znala taj podatak, da je Milena držala časove faktički kao jedan od profesora u toj školi. Ne kao profesor, ali kao zamena. Kao zamena. I da naglasim, to ja nisam znala. Da, bila je ta činjenica, neko je to pomenuo, ne mogu da se setim, ali znam da je bila ta činjenica da je neko rekao baš to. I ona još neko od devojaka ko su... Iva Ilinčić. I da naglasim da su bili porodični prijatelji, da je Milena sa njenim roditeljima dolazila kod Mike na Kosmaj i da su se čuli da je... Da su bili u kontaktu. Da je lično slala karte za sve njene premijere. Da je lično Miku pozivala na diplomske radove i tako dalje. Porodični prijatelji. Šta se dogodilo? Pa evo mi čekamo da saznamo također. Znaš, možda bi tu gospodin Đokić mogu da se uključi. Mislim, činjenica je da smo mi od prvog dana kada je izbila ta afera držali se prilično izbalansirano i distancirano od čitave priče. Nismo želeli ni da presuđujemo niti da ga unapred osuđujemo, da ga na stup srama prikivamo, nego smo čekali da se otprilike ovako nešto i desi, da čujemo i drugu stranu, makar i iz nekog drugog izvora, ne od samog Mike koji nije u situaciji da je da. Ali mene sad, gospodine Đokiću, zanima da li vi imate nekakva saznanja šta bi mogao da bude motiv tog javnog linča gospodina Aleksića? Da li su to neki sukob unutar te branše, pa su odlučili... I odtom jela u celoj priči, a sad ćemo da se vratimo na jelu i kod vas. Nije isključeno ni to, ali naravno motiv to je opet neka ostavljena istražnim organima da se oni bave tim stvarima, ali ovdje postoje neke stvari koje bi svakako tužilaštvo trebalo da uzme u razmatranje. To su izjave koje mi sada čujemo ovdje od ovih mladih ljudi koji su, da kažemo, prošli istu tu školu i to nekoliko godina su bili u toj školi. Isto tako činjenice za koje, eto, kažem, ja sam negde i čuo neku priču da su one čak znale da budu zamena kao profesori, kako da kažem. I samo ta priča oko tog spartanskog načina pristupa toj edukaciji, što se meni generalno i dopada s jedne strane, i to da čas počinje molitvom također mi se dopada. I ranije sam dobio te informacije što sam smatrao da je sasvim logično i da je dobro. I da bi sve škole trebale tako da počinju nastavu. Nisam imao informacije ni ranije da se događalo nešto što je kasnije izašlo kao neka loša strana te škole. Kažem, ono što je bitno u ovoj situaciji jeste činjenica da imamo sada i drugu stranu. Imamo ljude koji mogu da posvedoče i da kažemo u korist gospodina Mike. I ja se nadam da će tužilaštvo uzeti u obzir te njihove izjave i isto tako se nadamo da će... Evo, nismo znali, na primjer, za ovu situaciju, znači ne postoje vrata na toj njegovoj kancelariji, ne postoje te zavise. Znači, praktično, svako ko bi izašao mogao bi da vidi šta se događa. I to je sad prva stvar. Druga stvar, rođena sestra od Milene nastavi 4 godine, ide u istu tu školu, pa zašto je sestra nije zaštitila i sklonila je? Zašto sada nije uopšte ništa izašao u javnost. Ali evo, moram da se vratim na priču. Jedna od majki vaših je za Srpski telegraf rekla sledeće, pošto i ta priča kola po gradu, pa hoću da isprave ruke od vas to proveri. Nakon premijere Balkanske međe, na koju Biljana nije išla jer je je pravilo u studiju glume da se časovi ne otkazuju. Mika je otišao sam i vratio se kući u direktnom svom stilu. Bez foliranja rekao da Milena Radulović da je razočaran kako je glumila u tom filmu, da je grdno razočaran, da nema pojma, da treba da joj vrati indeks i sve u tom stilu. 2 ili 3 sedmice kasnije, kada je Milena došla iz Moskve u Beograd, zove Biljanu Aleksić da se dogovore da popiju kafu i dok one pričaju, Mika uzima telefon i kaže Mileni Radulović sljedeće. Kaže, da li je to Milena, daj mi telefon, i onda joj ponavlja sve što je rekao odmah po povratku sa premijere. Od tog trenutka u intervjuima i TV nastupima, za razliku od svega što je pričala do sada i neprestano isticala Miku i Biljanu da su najzaslužniji za njenu karijeru, Milena Radulović počinje da ističe nove ljude. Je li to istina? Da, istina. Ovo sve što mi govorimo je vrlo transparentno koga interesuje. Kogod ovo sada gleda, ima Google browser ili Safari ili koji god operator da je njima na raspolaganju, mogu da ukucaju svoje podatke i da provere. Nek lepo izvuku sve Milenine intervjue od kad je postala poznata do dana današnjeg, koga, kada i zbog čega veliča. To šta je njihov motiv, ja stvarno u to ne mogu da ulazim. Da li su iznervirale te i povredile te reči Mike, koji je bio direktan i rekao da to ona nije dobro odradila prema njegovom mišljenju? Ja to ne znam. Ali ono što znam iz grupe pre svega, da je Milena jedna jako ambiciozna osoba i da ona jednostavno ne može da podnese da neko govori protiv nje. Iz istog tog razloga je nakon Telegrafa blokirala sve nas na Instagramu samo zato što ne može da gleda na telefonu nekoga ko se sa njom ne slaže. Odnosno ko nju ne podržava, a evo ja je ne podržavam. Dakle, blokirala vas na Instagramu? Da, sve. Au, sad će blokira i mene na Instagramu. Puto, ja sam sljedeća. Au, kako ćeš to da preživiš, to me jedino brine. Ne znam. Ali dobro, ja sam morala da vas pustim da kažete vaše mišljenje. Mi bismo pustili Milenu da je došla kod nas. Stvarno, nemamo tu. Definitivno, ovo je sve u funkciji pravde, istine i pravde, mislim. Još jedna stvar koju bih htjela da kažem. Prvo vi ispričajte sve što se setite, pa ćemo... Mene zanima što znači čekati 8 godina da bi se tako nešto prijavilo. Ja razumem ličnu potrebu o zaštiti, o osudi, ne zna kako da se nosi sa tim, mora prvo svoje rane da zacijeli i tako dalje. Ali možda taj manijak takve stvari radi i negde van studija. Na Košutnjaku, na Adi. Koliko je devojaka moglo da strada za tih 8 godina dok neko nije odlučio da izađe javno? Ne javno, u policiju. Policija bi odradila svoj posao. Nisu mediji ti koji, u stvari su mediji ti što su Miku za jedan dan uhapsili, odnosno policija ga je uhapsila, mediji su ga osudili, izvršili smrtnu kaznu nad njim i stavili mu metu na čelo. I to ne samo njemu, nego i njegovoj supruzi, njegovim prijateljima i svima nama koji smo bili njegovi učenici zadnjih 40 godina. Da, to tako kad kažeš u pravu si. Pa, da. Potpuno. Jer i na vama je stavljen znak pitanja da ste i vi silovani, a ćutite. Ja imam da kažem nešto. Mene je moja majka učila da ukoliko mi neko priđe, a ja nešto da osjetim neku neprijatnost, da ga udarim, da ga ogrebem, da počnem da vrištim, da odmah to prijavim, ako ne roditeljima, drugaru, bilo kome za koga smatram da može da me zaštiti. Tako je mene moja majka učila. Gde su njihovi roditelji i šta rade ti roditelji? Osim što sada plaćaju šakom i kapom da nevin čovek ne može da dokaže svoju nevinost i da umre u zatvoru. Mika je čovjek star i bolestan. Ja ne znam kako ovom narodu to nije jasno. Da, ali gledaj, sad će neko da kaže da li nije samo Milena u priči. Imamo i ovu Ivu. Da, ali... Preziva Iva. Iva Ilinčić. Kolika je koincidencija da su sve devojke vaspitane na isti način? Kako misliš? Pa da sve ćute. Kako je to moguće? Kako nije rekla drugarici? Pa da drugarica onda preuzme odgovornost pa da kaže nekome. A koja je sad veza svih tih devojaka sa Bjelogrlićem? Pa mislim, i to je isto vrlo lako proverljivi podaci. Mileni Radulović konkretno je Dragan Bjelogrlić mentor na postdiplomskim studijama. Recimo. To sad što se po gradu priča, ja stvarno ne mogu da iznosim na televiziju zato što nije istina, ali eto, možete se raspitati i nije ni to nikakav problem. Iva Ilinčić je najbolja drugarica ćerke Dragana Bjelogrlića, a Ivana, koja želi da ostane anonimna, evo, ostaje anonimna, pošto Ivana ima isto verovatno koliko i Jovana. Nekoliko hiljada. Nekoliko hiljada. Ostaće anonimna. Ona je devojka sina Dragana Bjelogrlića. To je neka povezana između njih. Ekipa blisko povezana. Dragan Bjelogrlić ima školu, pa je sad tu negdje ta priča. Pa sad vi zaključite. Da li je to motiv, te opet ne istražim organima. Samo što bih da ogradim nas koji smo izašli u tom Srpskom telegrafu, to sam i u tom intervju ponovila minimum 10 puta, ponovit ću i sada, samo da niko to ne bi mogao da nam prebaci. Mi Dragana Bjelogrlića ne osuđujemo, niti smatramo da je on kriv za ova dela, apsolutno ne. To je ono što su ljudi izvukli iz tog teksta. Tako je, iz konteksta. Znači, to nije ono o čemu mi govorimo. Sad naslov u novinama je kao naslov u novinama, zato smo i izabrali da dođemo uživo da govorimo o takvim stvarima, a ovo je bila jedini način da u stvari televizija sazna da postojimo i mi koji, eto, pričamo nešto drugo. Kaže, geneza sukoba Bjele i Aleksića. Dragan Bjelogrlić i Mika Aleksić, to nije tajna. Nije. Dugo su u sukobu. Prema rečima naših sagovornika, piše Srpski telegraf od ponedeljka, Aleksić je ranijih godina, u vreme dok je Bjelogrlićeva ekipa drmala u Filmskom centru Srbije, sve do dolaska novog rukovodstva sa Jelenom Triva na čelu, konkurisao s projektom filma o Desanki Maksimović. U projektu, inače, postoji saglasnost Milene Radulović da će igrati u tom filmu ukoliko se obezbede sredstva. Tako je. Je li to istina? Da, istina. Idemo dalje, deco. Nakon što su ga nekoliko puta odbili, Aleksić šalje žalbu Filmskom centru Srbije i u njoj pita kako je moguće da se pare godinama dodeljuju Bjelogrliću, a on i ne počinje snimanje filmova za koje je uzeo ozbiljan novac. U zagradi tuđa krv, čuvari formule. Tomu, kažu ljudi, nikada, kažu ljudi koji obojicu poznaju, Bjelogrlić nikada nije oprostio. Da. Pa, boga mi, ozbiljne su priče u pitanju i ozbiljne novci. Da. Milena Radulović, evo njena optužbe. Kaže, 6 godina sam bila, imala sam 17 kada me je silovao. Vodio je računa da se to dogodi u okviru časa. To ste vi rekli. Eto, to ste demantovali. Na osnovu njenih izjava mi smo postavljamo pitanja. Da, a posebno mi je čudno, sumnjivo i nelogično da sve te devojke njega nazivaju drugim ocem. Kako to, za boga? Kada je Mika prvi sam govorio da nam on nije ni otac, ni majka. Prvi je govorio to. Prvi je govorio. Kaže, sve je pažljivo isplanirao i koristio situaciju što smo bili u šoku. Mika je vodio računa da se to dogodi dobro u toku časa. Njegova manipulacija ide ka tome da vam usadi ogroman osjećaj odgovornosti i saučesništva, krivice i strah da ćete u tome ostati sami. Znate kako, tu ljudi su to pretvorili u manipulaciju. Mi gledamo na to, on je nas učio da razmišljamo. Znači, on nama nešto kaže, mi odemo kući, razgovaramo sa majkom ili sa ocem i mi sami dođemo do zaključka šta smo trebali da uradimo. Znači, tu ne postoji manipulacija. On je nas učio da razmišljamo. I ja ću biti zahvalan. Usmeravao mi je, drugim rečima, misaoni tok. Tako je. Da, razmišljam u pravom putu. Zašto se na prvu loptu odmah više veruje njima nego nama? Zato što su glumice. Je li to razlog? Evo, Mika od mene nije napravio glumicu, ali je napravio misleće biće da dobro razmislim i da na osnovu svog mišljenja donesem sud u kome ću da verujem i iza koga moram da stojim. Da. Ti meni baš, ja sam fascinirana koliko ste vi mladi ljudi, kako ste inteligentni i rečiti, kako lepo razmišljati. Ja sam šokiran u pozitivnom smislu što sam vas sad upoznala u ovoj emisiji. Na mene ste ostavili, na primjer, utisak, ja ću vas pamtiti i posle ove emisije želim da imam kontakt s vama, odmah vam kažem. Ja volim mlade ljude, volim nove ljude na televiziji i neverovatno koliko vi brzo razmišljate i kako imate brez svoj stav. Svi, bre, imate svoj stav, tako i treba. A ne ovo kogače ljudi, rastežu se kogače kad se stavovi u pitanju. A da, ali to su misaona bića, znaš, nisu jednoćelijske, da ti kažem... Organizmi. I još jedna jako bitna stvar koja treba se kaže, pošto svi prezentuju taj prostor kao školu glume. Dobro. To apsolutno nije škola glume, niti studio glume. Nego. On je nas, kako ja volim da kažem, on će mi ispraviti ako grešim, on je nas učio životu. Da. Kroz glumu, znači... Vi kad pitate Miku, on kaže, ja njih sve učim sem da glume. Znači, on je nas kroz glumu, kroz neke igrice ili tako, naučio kako da razmišljamo i kako da postižemo nešto u životu. Znači, to glumi nema faktično... Bilo je glume, ali to je jedna od najnebitnijih stvari u tom studiju. Da, ako može tako da se kaže. Da, ako može, da. Šta kažeš? Kaži. Da, ako možda... Mislim, ako si teo da kaži, bila je jedna... I stela da dodaš nešto? Ne, nema problema. Da nastavimo onda je dalje. Kaže, ovo nije samo moja priča, ovo nije moja reč protiv njegove, već je u pitanju sistem zlostavljanja devojčica. Poništavao je roditelje i njihovu ulogu, ali tada nam to nije delovalo sporno. A čekajte, pošto sad se priča za te 8 godina su ovdje čekali ili 4, ne znam tačno, da su se plašile. Ja imam, evo, njih dve su mi obe kao sestre. Da mi je bilo koja u bilo kom momentu rekla i da sam ja vidio na bilo kom licu neke devojke gram nesigurnosti ili nečega, ne bi došlo do suđenja. Tu bi se ja s njim sukobio. To je kao, on kreće da kaže na moje sestre. Znači, dovoljno je bilo, ne mora da kaže javnosti, da kaže meni. To ne bi ni došlo do ovde, ja bi s njim sukobio i tu je bio kraj. A ovo je sad dignuto na neku priču, to je završilo, mene zovu drugovi iz Italije. I kažu, čuo sam se bio kod ovog Mike, evo u Italiji stigla vez gdje on sad uhapšen. I su meni javili i rekli su mi kao, sad shvatam zašto si nosila kratke suknjice i tako. Da li je moguće da imaju takvi komentari? Pa ima. Čekaj, da li je moguće da postoji takav komentar? Da mlada, lepa devojka moguće kao nosila si suknjice zbog Mike? To je strašno. Tako su zavjedljivi ljudi, kad su zlobni, kad su pokvareni. Najgore moguće pokvarenština u čoveku. Kad ne mogu da ti doskoče, pa ti još zavide na takav način. Guto, si teo da pitaš? Meni je to bilo samo početka ove afere prosto nelogično da od tolikog broja tih devojaka, njihovih roditelja, njihovih drugarica i drugova, da ništa ne procuri. Pa to bi moralo za tolike godine... Praktično nemoguće, da. Pa nemoguće to da ne procuri nešto, da neko nešto ne sazna. Pogotovo sad što smo i videli kako izgleda ta njegova kancelarija. Dakle, nije imala vrata kancelarija. A nije imala vrata. Znači, neko je mogao da naiđe u trenutku kada se tako nešto dešavalo. Prosto je to neverovatno. Pitanje je kakve su to roditelji da ne vidiš na svom detetu da se takva grozota dešava u njegovom životu? To posebno. Ajmo da pređemo i za Ivu Ilinčić. Šta smo rekli da je Iva prijateljica? Najbolja drugarica od ćerke Dragana Bjelogrlića. Od čerke Dragana Bjelogrlića. Kaže Iva Ilinčić, prvi put me seksualno zlostavljao kada sam imala 17 godina. Kada se dogodilo prvi put, rekla sam sebi, Mika mi je kao otac, nemoguće da se ovo dešava. Nisam silovana, srećom, nemam takvo iskustvo, ali jesam kontinuirano seksualno uznemiravana. 6 godina sam ćutala, negirala, nikom nisam govorila, bukvalno nikome. Pravdala sam to, odbijala da to prihvatim, ignorisala sam. A onda sam priznala sebi, što je bio ogroman korak. Pre nekih godinu dana. Prvi put sam sebi rekla, ne, Iva, Mika te nije čeličio za glumu, nije te kao glumicu testirao, nego te je zlostavljao. Eto, to je rekla ona, to je neki siže njenih, da kažem, izjava. Ja na ovo zaista nemam nikako. Ni ja, ne znam šta da kažem na ovo. Evo. Pa dobro, to je njena izjava za neke medije. Pa isto, ona će drugačiju izjavu morati da da pred istražnim organima i u tužilaštvu, to je neminovno. I kažemo, mora tu još da se utvrdi prema njihovim izjavama taj njegov modus operandi, kako on pristupao, da kažemo uslovno čemu žrtvama, da ih ne nazovemo žrtve, jer činjenica je da još uvek nisu. Tako je. Dok to sud ne kaže. Da li je ovaj iskaz u policiji, sad što ste rekli nama? Ne. Ona je otišla u 29. ali čim su čuli da je na drugoj strani. I nisam vam ispričala. Ali moralo bi, da. Ovo bi moralo da... Ovo bi moralo da kažete. Isto tako bi moralo da se izvrši taj uvid, jednostavno da se vidi gde su te prostorije. Observacija, tako je, to niko nije uradio. Da nema tih vrata i tako dalje. To je obavezno, jer ukoliko su se dešavalo to u kancelariji koja ne postoje vrata, gde je praktično moguće da se sve vidi, mislim da to... Lako je proverljivo, jer sve... Sve što pričamo ima neki... Sve kažu da se to dešavalo u toj prostoriji koja još postoji. Da li ste se vi pojavili kao svedoci u postupcu? Apsolutno, naravno. Na Mikinoj strani. Evo, Iva je rekla da je Mika bio kao otac. Meni Mika nikada nije bio kao otac. Meni je Mika bio prijatelj, oslonac i autoritet. Ali nikada ne mogu da kažem otac, zato što se nikada prema meni nije obhodio kao moj otac. Da. To je prosto tako. I nikad niste, da zaključimo priču, imale te neke, da kažem, da ste se osjetile da ste seksualno uznemirane? Ne, nikada. Dobro, ali imao neke šale na taj račun, malo, nekada lascivne? Pa što je najgore i nije. Čak ni to ne može da se uvuče pod priču, zato što je Mika bio, mislim, još uvek jeste, hvala Bogu, jedan ozbiljan čovjek. Mi kad umeo da se šali sa nama, ali nikad na kontu, na tako nešto. Mislim, zaista prema meni nije, a 12 godina sam bila u grupi. A šta je onda motiv cijele ove priče? Šta vi mislite? Vaše mišljenje me interesuje. Ja mislim da ovo jeste projekat Me Too, koji je u svijetu popularan. Dobro. I da to jednostavno na ovaj način sada došlo je u Srbiju. A što baš Mika? E, pa to je ono što meni nije jasno. To je najelitnija škola glume. Jel neko želi njemu da preuzme biznis? Miki niko ne može da preuzme biznis. Niko nije kao Mika. Mika je jedan. Može da pokuša da preuzme biznis. Zamisli da on može sad da gleda ovo. Možda i gleda u zatvoru. Nisi sigurni. Ali mislim da bi bio negde ponosan u tom smislu što je ipak napravio ljude koji imaju stav. Pa sve i da nije tako, vi imate stav. Da, tako nas je i učio. Da. Imamo stav. Da. Da, pa dobro. Kaže se da pravi učitelji su jedino oni koje deca nadmaše. Pa hajde da vidimo da ćete vi nadmašiti svog učitelja u smislu kao ljudi, ne kao glumci. Kao ljudi. Je li to to? Vaša poruka za kraj, vaše gostovanje, za prvo gostovanje Miki. Evo ovako, svi roditelji koji veruju Miki, pa i moji, pa i naši, smatraju da je ovakav organizovan linč napad na pravni poredak, na porodicu i na tradiciju kojoj su 4 drugarice jednom izjavom za Blic to sve poništile. I da mi sada ovdje moramo da se pravdamo da smo normalni i da nismo iz sekte kao što nam mediji prepisuju. Dobro, nisu svi mediji, to bilo su neke... Reče Kruna Mitrović, a šta kaže Elena Šarac? Pa ja iskreno prolazimo kroz težak period, zato što svi znaju da smo mi išli u tu školu, da smo bili deo tog studija. I vidim da su tu deca koji su pod uticajem medija i jednostavno, naravno, imam tu... dobaca neke komentare, nešto što meni naravno ne prija i da ja moram njima da se pravdam da nisam omađijana, da moram da dokazujem da nisam izmanipulisana, omađijana ili... Da čujemo i Luku. Želim za kraj da kažem da su devojke po meni napravile prvi korak im je bio pogrešan jer su misle kreću samo na Miku, svoje kreću na sve nas. Koji iza njega stojimo glavom, razom i imenom i prezimenom. Čak i u slučaju postupka. Dobro, i mi se nadamo da će biti još vaših drugara, školskih drugara. Mi se nadamo da će se utvrditi istina. I da će se doći do prave istine. Mi smo samo tu da budemo posrednici. Đokiću, tvoje reči za kraj? A ovo je važno da čujemo i drugu stranu, da kažemo druga strana medalje, jer bitna je i zbog javnosti pre svega, ali i zbog situacije da ove izjave mogu da se nađu i na suđenju Miki, odnosno da budu uvrštene kao neka vrsta njegove odbrane, jer smatram da je on kako god zaslužuje tu odbranu. Ja sam i ranije govorio da je cela priča onako malo... Pa da, i pogotovo kada je krenula ta kampanja Nisi sama, pa Nisi sama nije bilo rezervisano, odnosno bilo je rezervisano samo za tu priču, nije za sve žrtve i tako dalje. Hvala puno. I rekao sam da je problem da će sada prave žrtve... prave žrtve silovanja. Neće mi se verovati, tako je. Tako, neće se verovati, to je veliki problem. Ali ovo je dobro da se priča i da imamo, da kažem, opet i tu drugu stranu, tako da svakako... Hvala vam puno. Hvala vam puno, poštovani gledalci, ekskluzivno za jutarnji program Happy televizije. Govorili su đaci škole Mike Aleksića, potpuno drugačija priča, ekskluzivan intervju o tom, o njihovim danima u školi Stvar srca, o tome kako izgledaju prostorije, da nisu imale vrata i da su neke realne tehničke mogućnosti te školice glume, odnosno školice života, bile potpuno drugačije od onih kako je do sada izneto u medijima i štampi. Pratit ćemo slučaje od početka do kraja, mi ne stajemo ni na jednu stranu, ali smo tu da saslušamo sve i hvala vam još jedan put na ovoj ekskluzivi. Hvala Kruni, hvala Eleni i hvala Luki što ste verovali u naš program i u nas ovdje na Happy televiziji, da dođete kod nas i da po prvi put javno otvoreno govorite o ovoj vrlo važnoj temi. Hvala vama na pozivu. A što se nas tiče, evo čime se bavimo u nastavku programa. najopasnije sekte u Srbiji. Kako izgledaju mesta gde se sektaši okupljaju? Kako izgledaju te kuće gde se oni okupljaju, drže rituale i padaju u trans? Koje su to sekte krvi, sekte za preobražaj uma, a koje sekte pljačkaju građane Srbije? Šta zastupa sekta Crna ruža? Kako zaštititi decu od TikTok sekti na društvenim mrežama? Pitamo Dimitrija Pastovića, Mirjanu Milosavljević, Pavla Bihalija. A čućete ispovest majke koja je sekta ubila sina. Kako je nestao sin Ljubice Bojić, na osnovu čega misli da je sekta ubila njenog sina. Šta joj je poslednje rekao pred ulazak u autobus, kako mu se gubi svaki trag. O tome pričamo do kraja jutra. Naravno, pričat ćemo i o non-paperu 2. Naši gosti biće profesor Bjegović i Darko Obradović, ali o svemu tome za koji minut ne propustite ovu priču. Prvi put snimci kuće gde se vrše ti sektaški obredi. Čekamo vas.